nacionalna plana, koji su također bili integrativni dio ove reforme i očekujem da će i korisnici koji su nam prvi u fokusu, ali i zaposlenici dugoročno i srednjoročno biti vrlo zadovoljni svim pozitivnim. Zašto se nije našlo sredstava, rekli ste, pola milijarde kuna više samo u 2022. godine, za jedan zahtjev koji zapravo već godinama ističu udruge roditelja njegovatelja, a to je da nakon smrti njihovog djeteta koje njeguju, oni istog trena gube pravo na naknadu, dok recimo vi političari nakon mandata imate 3+3 pravo na naknadu plaće. Zbog čega vi imate pravo na naknadu plaće nakon kraja mandata, a roditelj kojem umre teško bolesno dijete koje je njegovalo nema pravo niti jedan mjesec na naknadu koja iznosi 4000 kuna. Dakle, ta naknada je vezana za sam sustav socijalnih naknada, odnosno formirane kao naknada. Za ovaj problem koji ste spomenuli, mi ćemo ponuditi rješenje kroz Zakon o tržištu rada, odnosno kroz Hrvatski zavod za zapošljavanje, jer smatramo da je ovo nešto što je najistovjetnije naknadama za vrijeme nezaposlenosti i tu ćemo pronaći rješenje i to rješenje normirati i zakonski i kroz pravilnike o radu Hrvatskog zavoda za zapošljavanje. Kada? Drago mi je. Pitam vas kada, zato što je ministrica Nada Murganić, a to je bila još jedna od vaših prethodnica, iza nje je Vesna Bedeković, govorila da će se to pitanje riješiti Zakonom o socijalnoj skrbi. Na taj zakon smo čekali 5 godina i sad kada konačno ide, taj se problem ne rješava kroz zakon. Kada namjeravate riješiti? Meni je drago da dijelite zadovoljstvo zakonskim rješenjima, odnosno cijelom. Upravo dijelim nezadovoljstvo jednim dijelom tog rješenja. Cijelom reformom, ali ste upozorili na segment za koji se slažem s vama da treba riješiti. I zato sam rekao koje ćemo rješenje ponuditi, gdje vidimo taj dio naknada i to ćemo učiniti vrlo brzo.